Program Bez promila pokrenuli smo 2013. godine i kontinuirano ga provodimo do danas. Cilj je osvijestiti mlade, nove vozače i vozačice o posljedicama vožnje pod utjecajem alkohola. U ovih gotovo 10 godina provedbe više od 12.000 mladih prošlo je kroz aktivnosti programa, a sam učinak na mlade vidljiv je i kroz pilot testiranje koje smo proveli ispitivanjem navika i ponašanja mladih i postojanja razlika u uvjerenjima, informiranosti i znanju sudionika o problematici alkohola prije i nakon provedenih aktivnosti. Pokazalo se da sudionici točnije procjenjuju tvrdnje o problematici alkohola, a posebno tvrdnje o utjecaju alkohola na procjenu vozačkih sposobnosti. U cilju jačeg i snažnijeg povezivanja policije s civilnim udrugama u provođenju konkretnih preventivnih projekata, naša uspješna zajednička suradnja traje već cijelo desetljeće, a započela je upravo s projektom Bez promila. Te tijekom svih ovih godina projekt prepoznat kako od ciljane skupine učenika završnih razreda srednjih škola, tako i od struke i šire javnosti. Svi uključeni su od početka suradnje pokazivali i dokazivali entuzijazam, konstruktivnost, stručnost i profesionalizam. A sve te nabrojene odlike su preduvjet da takav jedan projekat opstane ovih godina te da se i dalje razvija i raste. Glavne aktivnosti projekta su akcije sa simulacijom s takozvanim pijanim naočalama i predavanja za učenike i učenice završnih razreda srednjih škola sa područja županije i autoškolama. Također, kontinuirano provodimo medijsku kampanju koja uključuje članke, intervjue, plakate, mini akcije na terenu, suradnju s medijima te aktivnosti tijekom mjeseca borbe protiv ovisnosti. Smatramo da se kroz aktivnosti koje se provode kroz projekt Bez promila komunicira direktno prema mladim vozačima i vozačicama i ukazuje o najčešćim pogreškama u prometu na cesti i stravičnim posljedicama konzumiranja alkohola osoba koje sudjeluju u prometu, a nakon čega se očekuje podizanje svijesti o tom problemu, te njihovo uzorno ponašanje u prometu kako bi zaštitili sebe i druge i u konačnosti doprinijeli boljem stanju cestovno-prometne sigurnosti. Ako gledamo statistiku za prvih 5 mjeseci 2022. godine, tu možemo biti izrazito zadovoljni jer bilježimo najmanji broj mladih vozača koji su u prometnim nesrećama bili pod utjecajem alkohola. 3 vozača od 45 koliko ih je ukupno sudjelovalo u prometnim nesrećama, što je udio od 6,6%, a koji udio se posljednjih 7 godina kretao oko 25%. I zato vjerujemo da ovaj projekt doprinosi preventivnom djelovanju. Krapinsko-zagorska županija redovito putem vlastitih medija, prije svega mrežne stranice i putem društvenih mreža te priopćenjima prema drugim medijima u zajednici prati provedbu projektnih aktivnosti. Poznato je da se mediji nalazi svuda oko nas, u školama, društvu i gotovo u svim segmentima života i oni kao takvi oblikuju mišljenje i stavove kod djece i naročito mladih jer znamo da su oni u najvećem kontaktu s tehnologijom. Upravo iz tog razloga važno je da im se omogući dostupnost što više sadržaja koji djeluju preventivno. Osjetno poboljšanje stanja sigurnosti cestovnog prometa na području Krapinsko-zagorske županije unatrag nekoliko godina, što se poklapa s pojavom novih ideja provođenja preventivno-promidžbeno-edukativnih aktivnosti, daje nam za pravo zaključiti kako je to pravi put smanjenju rizičnosti generacija mladih vozača kao i ostvarenju generalne vizije 0 poginulih u prometu. Sve pozitivno nije moguće ostvariti bez sustavnog i kontinuiranog djelovanja, kako se jasno očituje kroz kontinuirani rad mreže udruga Zagor pri provođenju programa Bez promila. Sufinanciranje ovog i ovakvih programa dokazuje da je svrhovitost kontinuiteta prepoznata i pri realizaciji nacionalnog plana sigurnosti cestovnog prometa kojeg je Ministarstvo unutarnjih poslova nositelj.
Tijekom godina provedbe imali smo niz suradnika i partnera koji su dali i još uvijek daju svoj doprinos u provedbi programa, poput Udruge Regenerator, Udruge obitelji stradalih u prometu, Savjet mladih Krapinsko-zagorske županije, klubovi liječenih alkoholičara, drugim udrugama, Krapinsko-zagorskom županijom i policijskom upravom Krapinsko-zagorskom. Uz niz donatora ovaj program posljednjih godina financiran je kroz nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa od strane Ministarstva unutarnjih poslova. Bez promila. Bez promila. Bez promila. Bez promila. Bez promila. Bez promila.